Dakle, cilj Vlade Republike Hrvatske tijekom proteklih godina, a nastavljamo sa istim političkim zamislima, je dati odgovor za krizu s kojom smo suočeni. Ona je globalna energetska kriza, kriza koja nam je prouzročila inflatorne pritiske i želimo sa mjerama koje poduzimamo praktički zadnjih više od godinu dana, kada uključimo COVID, gotovo zadnje tri godine, postići tri temeljna cilja. Prvo je za građane i za gospodarstvo i za sve druge institucije ublažiti rast cijena energenata. Drugo je zaštititi maksimalno moguće od inflacije. I treće, dati posebne potpore i poticaje različitim ciljnim skupinama, kalibrirano na način da pomognemo onima koji su u ovoj krizi najranjiviji. Krenut ćemo sa ublažavanjem rasta cijena energije. Dakle, vrijednost ovoga paketa kada je riječ o energentima je 1,18 milijardi eura. Kad je riječ o električnoj energiji, paket je praktički 600 milijuna eura. Ovaj slajd vam daje dobar kontekst da vidite gdje smo u komparativnoj slici cijena električne energije sa drugim glavnim gradovima država članica Europske unije. Dakle, pogledajte gdje je Zagreb kada je riječ o cijenama električne energije u kategoriji kućanstva. Dakle, hrvatski građani, zahvaljujući mjerama Vlade, kontinuirano plaćaju najnižu cijenu struje, osim u Mađarskoj, prema podacima koje imate ovdje. Možemo dalje. Ovo je ono što je najbitnije. Dakle, nastavljamo cijenu električne energije za kućanstvo na 0,059 kWh do potrošnje 2500 kuna za razdoblje od 1. travnja do 30. rujna, 6 mjeseci, a potrošnja preko 2500 kWh je 0,088 eura, dakle identično kako je bilo do sada. Ova se mjera odnosi na 2.115.552 mjerna mjesta, da razumijemo obuhvat. Dakle, svi praktički, sva kućanstva, sva mjerna mjesta, vrijednost ove mjere 82 milijuna eura. Ono što je posebno važno i što naglašavam je da u ovu godinu, dakle ovaj vremenski period, ne ulazi struja potrošena od 1. siječnja do 31. ožujka. Dakle, kreće se 1. travnja od nula. Razumijete? Dakle, neće se brojiti u ovih do 2500 kW, ovo što se potrošilo prva tri mjeseca. Dakle, još povoljnije za kućanstvo. Vrlo je taj detalj bitan. S obzirom da ulazimo u vrijeme kada nije više sezona grijanja, mislimo da je to itekako korisno za naše građane. Slijedi cijena električne energije za javni i neprofitni sektor. Dakle, ova je mjera po našem dubokom uvjerenju, mjera Vlade koja je omogućila praktički svim institucijama da funkcioniraju u uvjetima ove energetske krize. I tu idemo na cijenu 0,062 eura po kWh. Ona obuhvaća 13.080 korisnika, a posebno je važno. Na ovaj način mi osiguravamo priuštivu cijenu energije za vrtiće, škole, fakultete, institute, knjižnice, muzeje, bolnice, zdravstvene ustanove, domove za starije i nemoćne, udruge, vjerske zajednice, župne urede, crkve, općine, gradove, županije, komunalna poduzeća, praktički sve ove koji se, recimo to tako, ne bave lukrativnim aktivnostima. Dakle, svi su pokriveni na priuštivi način. Svi će imati novaca za plaćati struju. Posebno je bilo indikativno jučer, kada smo prezentirali u tom privilegiranom dijalogu koji imamo i sa predsjednicima zajednice županije, drugih gradova i zajednice općina, ovaj slajd, dakle oni su bili oduševljeni na način da znaju što bi to značilo za pojedine jedinice lokalne područne samouprave, da njihove institucije iz svojih sredstava moraju plaćati struju koja ne bi bila ovako ograničena. Dakle, omogućujemo svakome da funkcionira. Vrijednost mjere 50 milijuna eura. S
Slijedi cijena električne energije za malo poduzetništvo, isti je period, dakle cijela struja je regulirana za 6 mjeseci, 1. travnja do 30. rujna. Riječ je o cijeni 0,062 eura po kilovat satu. Ovdje je 80.804 korisnika, vrijednost mjere je 116 milijuna eura. Dakle, to vam je praktički 95% 6 hrvatskih gospodarstvenika. Svi su praktički drugi, tako većina je malo. Idemo dalje. Ovdje imamo cijene za poduzetnike, one veće. Dakle, prvo su ove tarife do 250.000 kWh ili 250 MW, različite tarife. Zatim, ovo što je bitno, nastavljamo za potrošnju između 250 MW do 2,5 GW, cijena je 180 eura. Oni koji potroše više od 2,5 GW idu na cjenovni razred od 230 eura. Ovo obuhvaća do otprilike 900 gospodarskih subjekata. Samo da vidite, tamo je bilo 80.000 nešto, ovdje ih je ispod 1000. Dakle, ovo su najveći potrošači električne energije i ova je cijena itekako pozdravljena od svih aktera. Jučer to želim ponoviti na sastanku GSV-a. Cijeli paket mjera pozdravili su i udruge poslodavaca i gospodarska komora i obrtnička komora i poljoprivredna komora i predstavnici svih sindikata i matica umirovljenika Hrvatske i sindikat umirovljenika.